Lijep pozdrav, ja sam Toni Milun, a nastavna jedinica koju radimo je jednadžba kružnice. U ovom uvodnom videu izvešćemo jednadžbu kružnice, vidjet ćete, izvod je vrlo jednostavan, rećemo koje su to tri bitne stvari koje moramo znati da bismo mogli napisati jednadžbu kružnice, skicirat ćemo jednu kružnicu i napisati njenu konkretnu jednadžbu. Pa krenimo redom, idemo izvesti jednadžbu kružnice. Što je kružnica? Je li kružnica skup svih točaka koji su jednako udaljeni od jedne središnje točke, na primjer ovo. Je li ovo kružnica? Ovo je skicirana kružnica, ovo je središte i sve ove točke su jednako, vidite, točke na kružnici su jednako udaljene od središta, ali ja sam nešto propustio u definiciji. Kružnica je dio ravnine ili skup svih točaka u jednoj ravnini koje su jednako udaljene od središta. Bitno je naglasiti da se kružnica nalazi u ravnini, jer ako se govorimo o prostoru i kažemo skup svih točaka jednako udaljeno od središta u prostoru, znači ako je središte ovo, u prostoru sve točke koje su jednako udaljene od središnje točke nije kružnica nego sfera. Jednadžbu za kružnicu ćemo izvesti iz poznate formule za udaljenost dviju točaka. Točka A s koordinatama x, y i točka B sa x, b, y, b, ovo je formula za njihovu udaljenost. E sad, središte kružnice je toliko bitna točka za kružnicu da se njena x i y koordinata ne označavaju i ne zovu više x i y nego p i q. Negdje ćete vidjeti x 0, y 0, ali p i q je uobičajeniji. Dakle, mi tražimo kružnicu čiji je polumjer 3 i središte je minus 1, 2. To je, tu je središte, minus 1, 2. Polumjer je 3, prvo ću je skicirati. Znači, kako ja skiciram kružnicu, onako da ne povlačim bez veze? Znači, ako je polumjer 3, znači sve točke su udaljene za 3 od središta. 3 desno, znači tu 1, 2, 3. 3 lijevo, 1, 2, 3. 3 gore, 1, 2, 3. I 3 dolje je tu. Znači, moram proći kružnicu kroz ove četiri točke i budući da kružnica nije kao prava da se može povući ravnalo, zato je bolje imati što više točaka, evo vidite, ovo je meni malo conkulasta kružnica, malo je previše otišla lijevo, vidite, nisam dobro, iako sam nastojao da bude dobro, evo, ovo je ipak malo bolje. Mi sad tražimo jednadžbu svih ovih točaka s koordinatom x, y, čija je udaljenost od središta općenito s koordinatom p, q, jednaka je neka r. R je oznaka za polumjer kružnice ili njen radijus. Pa vam sad sve uvrstiti u ovoj jednadžbi. Udaljenost od t do s je r. Korijen iz. Točka b, znači udaljenost od središta do neke točke. Znači, x od točke t, koji smo označili sa x, minus x od prve točke koja je nama s, što je p, plus, ovdje ćemo analogno imati y minus q na kvadrat. Dakle, što sam uvrstio? Za prvu točku a sam uvrstio središte, odnosno njene koordinate p i q. A za udaljenost od bilo koje točke do središta sam rekao da se zove radijus, uvrstio sam r. I sad kad ja to kvadriram, što dobijem? Lijevu stranu kvadriram, dobijem r na kvadrat, kvadriram i cijelu desnu par pod korijenom, korijen i kvadrat se ponište i dobijemo ovo. I ovo je jednadžba kružnice. R na kvadrat je jednak x minus p na kvadrat plus y minus p na kvadrat. U principu, lijeva strana jednaka desno, to je kao da je desna strana jednaka lijevo. Uobičajeno je zapravo da ovaj r na kvadrat bude tu. Što to konkretno znači u ovom slučaju? Kako glasi jednadžba ove kružnice, čije je središte minus 1, 2, a polumjer 3? Dakle, tri stvari moramo znati. X koordinatu središta, y koordinatu središta, polumjer i sve ćemo uvrstiti tu. Ovako, x je koordinata proizvoljne točke na kružnici, to ne znamo, minus p, koji je minus 1, pazite, minus, minus 1 će dati plus 1 na kvadrat, plus y minus q, q je 2 na kvadrat, jednako je r koji je 3, 3 na kvadrat je 9. Ovo je jednadžba ove kružnice. Još za kraj ćemo sad vidjeti zašto je to jednadžba te kružnice. Sve točke koje se nalaze točno na kružnici
zadovoljavaju ovu jednadžbu. Znači, kad uvrstim njihov x i njihov y, ja ću dobiti, ispunit ću ovu jednadžbu. Dakle, lijeva strana će biti jednaka desna. Uzmimo primjer. Točka T1, 2, 2. Ona je definitivno na kružnici, a mi isprobati. Znači, uvrštamo umjesto x 2, to je ova dvojka, i umjesto y ova dvojka. 2 plus 1 je 3, na kvadrat je 9, plus y je 2. 2 minus 2 je 0, na kvadrat je 0, jednako 9, je li to točno? Lijeva strana je jednaka desnoj. Dakle, ova točka se definitivno nalazi na ovoj kružnici. Što je s točkom minus 2, 3? Minus 2, 3, to je točka T2. Ona se ne nalazi na kružnici i kad bismo njene koordinate uvrstili u ovaj izraz, znači njen x je minus 2. Minus 2 plus 1 je minus 1, kad se kvadrira 1. Plus njen y je 3. 3 minus 2 je 1, kad se kvadrira 1. Je li to 9? Ne. Dakle, ova točka nije na kružnici. Kružnica, dakle, samo ova ovdje tanka linija. Sve one koje su unutar kružnice i izvan, ne nalaze se na kružnici. Nadam se da ste shvatili sve kako treba i da ćete znati riješiti samostalno sljedeći zadatak. Napisati jednadžbu ove tri kružnice, zadane središte i polumjer i skicirati. Ako ne znate, pogledajte kako sam ja to u sljedećem videu napravio. Hvala što ste gledali i ovaj video.